ne. Što je sad? Trolovi. Kristof! Nedostajao si nam! Dida! Pa, s vas dvije baš nikad nije dosadno. Jesi li spremna za ono što si započela, Elza? Ljuti duhovi nisu za one slabog srca. Zašto su još ljuti? I kakve sve to ima veze s Arendelom? Da vidimo što mogu vidjeti. Prošlost nije kakvom se čini. Nepravda mora biti ispravljena. Arendel je u opasnosti. Treba pronaći istinu. Bez nje ne vidim budućnost. Nema budućnosti. Kad ne vidiš budućnost, moraš vjerovati da ćeš ipak naći svoj put. A mene moj put vodi u začaranu šumu da pronađem taj glas. Kristof, posudiš mi svoja kola i Svena? Nisam baš sretan s tom zamisli. Ali ne ideš sama. Ana, ne. Ja imam moći koje me štite. Ti nemaš. Pardon, svladala sam Sjevernu goru, preživjela smrzavanje srca i spasila te od svog bivšeg dečka i sve to bez moći. Dakle, idem s tobom. I ja isto. Ja vozim. Ja nosim grickalice! Čuvat ću vaš narod. Pazite da ne ulaze u kraljevstvo dok se ne vratimo. Naravno. Idemo ih obavijestiti. Ana, brinem se za nju. Uvijek smo se bojali da su Elzine moći previše za ovaj svijet. Sad se moramo nadati da su dovoljne. Ne dam da joj se išta dogodi.